gostu. Komižanin Veljano Zanki prvi je Hrvat koji je uspio zaroniti na dah na više od 100 metara dubine. Ovako su danas Veljanovi prijatelji i suradnici nakon višesatnih priprema i dvominutnog iščekivanja na izron proslavili još jedan njegov uspjeh. Presretan sam, to sam čekao cijelo lito, ajmo reći, i sad i odužilo se, to već je 10. mjesec. Htio sam zaroniti na tih 100 metara i da to prvi napravim kao prvi Hrvat. Eto, stvarija mi se ta želja za ovu godinu. Da ne bi što pošlo po zlu, brinuo se cijeli Veljanov tim, a suci sve pomno bilježili kako bi rekord bio dokumentiran i službeno priznat. U prisustvu dva suca, sve bilo osigurano na brodu, znači medicinsko osoblje, konop je stavljen točno na mjeru, tako da je, znači suci su jedino poslije zarona mogli samo potvrditi da je Veljano uspio. Ovaj 23-godišnjak još ispituje vlastite granice. Plan mi je 150 metara. I u drugoj disciplini constant weight, to je moja disciplina s perajama i s maskom, znači ronija se zaranja s maskom i perajom i dole i vraća se gore. To mi je plan napraviti ili svjetski ili blizu svjetskog rekorda, znači nekih 100, svjetski je sad 113, meni je plan napraviti negdje 108, 109 ili možda svjetski rekord. Novi pokušaj obaranja i tog rekorda Veljano najavljuje za 7 mjeseci.